to može... Gledala loše atmosferske prilike, odnosno meteorološke prilike u kombinaciji s činjenicom da smo u sred ogrjevne sezone, s čitav niz ložišta, prije svega na biomasu, transport, sve to utječe na činjenicu da kvaliteta zraka nije najbolja, odnosno da je loša. Je li javnost na vrijeme bila obaviještena? A to se događa s godinu godinu, tako da mislim da je. Dakle, ovo nije ništa što je van standardnih godišnjih gabarita. Jednostavno imate određen broj dana tijekom godine, kada imamo magle, imamo atmosferske prilike, odnosno meteorološke prilike takve, da i ova zima i, dakle, i ogrjevna sezona utječu na to da je količina, odnosno koncentracija i PM2,5, odnosno PM10 čestica iznad graničnog vrijednosti.